baš danas mislim da je to najbitnija stvar sad biti najviše aktivan s obzirom na ovu trenutnu situaciju, ali inače i da nije ova situacija koja je vrlo specifična i posebna koja nas je zatekla, mislim da bi inače trebali svi biti od 3 godine pa do 100 i nešto godina, jer nam to omogućuje apsolutno zdravi život. Definitivno sport izgrađuje osobu u cijelosti, potpuno. Svi uvijek misle samo da je to fizički, jer zato i krenu sportom da bi se bavili, da bi se na neki način bili tjelesno aktivni. Međutim, mislim da je sport puno više od toga, budući da će kroz sport dijete, ako sada govorimo o školi, naučiti osnove i samodiscipline i samopouzdanja i biti veliki u pobjedi, biti skromni u porazu, odnosno i veliki u porazu, u smislu da će naučiti šta je to pobjeda, šta je to poraz, da će biti socijalno angažirani sa svojim vršnjacima ili starijima ili mlađima od sebe, gdje će onda naučiti kako se na neki način družiti, kako se nositi sa svim. Pa na neki način sve to je ono treće, znači sve to da je nastavnik, naravno on je prvo djeci nastavnik, ali prije svega u stvari veliki učitelj, životni učitelj u smislu i motivatora i koji će se slušati možda i puno više i puno češće nekakve životne probleme koje će kroz sport, kroz aktivnost vidjeti da možda dijete taj dan nešto nije, pa će ga pitati šta, kako, zašto i mislim da će ga puno bolje upoznati. Tako da nije samo nastavnik, nego po meni puno više. Poruka da bi se svi trebali baviti sportom. Probati sve i onda vidjeti. Neki će sigurno ići bolje, neki će ići malo lošije, ali ne znači da ne treba sve probati. Biti aktivan u školskom sportu mislim da znači dobru bazu, dobar temelj za daljnje aktivnosti tijekom cijelog života, a kroz Hrvatski školski savez i sudjelovanje na različitim natjecanjima koje savez organizira, apsolutno će im dati temelj za sve ono buduće u životu. Moj najdraži sport je badminton. Dakle, evo kažem i počinjemo svoju rečenicu, svoj govor da nije badminton, nego je badminton. I da ćemo onda kroz badmintonsku lopticu, koja je specifična, mi je i dalje zovemo lopticama, da nije okrugla i koja je tako specifičnog oblika. Može biti pernata, može biti plastična i sa reketom vrlo jednostavan sport za početak i mislim da djeci predstavlja jako veliki učinak kada krenu igrati. Jer ga mogu jako brzo savladati na početku, pa im na neki način velika i motivacija jer odmah mogu prebacivati i udarati lopticu, da li preko mreže ili bez mreže. Apsolutno.